Krećemo, letimo, svjetlimo krilima, mi smo duga i zvijezdice. Frendice, najbolje, uvijek tu za tebe, na tvoj znak uvijek dolete. Glazba podiže nas visoko do neba, za nas nema granica, mi smo čarobne Wings. Mi smo čarobne Wings i zato vjeruju nas, jer svi tvoji snovi postaće čarobni zauvijek. Mi smo čarobne Wings. Trix su se htjele osvetiti Winx, pa su napale Daphne, nimfu Domina koja se navikava na novo tijelo. Nakon oslobađanja zvijeri iz dubina u palači Domino, Winx su morale podsjetiti Daphne kako je jednako moćna kao što je i bila. Legendarij. Kako uzbudljivo! Hej, kako si? Napokon doma. Prekrasno se vratiti. Dobro izgledaš. Ne mogu vjerovati da smo napokon ovdje. Ne može ni Kiko. Hajde, vodi nas. Jedva je dočekao današnji dan. Nije oka sklopio čitavu noć. O, Daphne! Svidjet će ti se živjeti u Alfeji. Sigurno si uzbuđena. Prije bih rekla nervozna. Ali zašto? Ne bi trebala biti. Bićeš izvrsna profesorica povijesti magije. Ako itko poznaje povijest magije, onda si to ti. Hvala, Bloom, ali ne mogu se oterasiti treme prvog dana. Kiko je u pravu. Samo hrabro. Ovo će biti izvrsna godina. Sviđa mi se tvoja majica, baš je slatka. Pogledaj nove učenice. Postaće vile, poput nas. I moraju se na nekoga osloniti. Na nekoga kao što si ti. Nije li to izvrsno? Naravno, ali sad sam prestravljena. Djevojke, krenimo! Ovo nije zabava, dame. Okupite se. Da, profesorice Griselda. Nisam mislila na vas, profesorice, nego na učenice. U redu, sada me svi pažljivo slušajte. Djevojke, slušajte kad vam se govori. To je najvažnije pravilo. Neke se stvari nikad ne mijenjaju. A sada, raspored po sobama. Dođite. Dome, slatki dome. Bak Bloom! Hej, Muza! Bak, Bloom, drago mi je što te vidim. I? Što misliš? Ne mogu vjerovati kako ste se već sve smjestile. Ovdje postaje pretrpano. Ja mislim kako je udobno i vrlo osobno. Više je udobno i kaotično. Moramo malo pojednostaviti. Da vidimo. Evo, kovčezi koji ne zauzimaju prostor. Kiko! Gdje je Stella? Radi u sobi. U redu. Gotova s vježbanjem. Hvala, Stella. Pazi ti ovo. Sve ove učenice izlaze iz Stelline sobe? Hej, gle! Što je Stella sad naumila? Stellin unikatni butik. Ne slijedi modu, budi moda. Butik sa odjećom. Ovdje u Alfeji. Sljedeća? Moram to vidjeti vlastitim očima. Znam, i ja. Stella? Stella! Dizajnerica duboko zamišljena. Winx!
Drago mi je što ste ovdje. Gledate početak nečeg mega velikoga. Uskoro ću biti najtraženija dizajnerica u čarobnoj dimenziji. A to čak nije niti najuzbudljiviji dio. Čekajte da ovo čujete. Bismo li trebale biti zabrinute? Vi, prijateljice moje, službena ste lica Stelinog butika. Svaka nova kolekcija počinje od vas. Lijepo! To! O, Tehna, izgledaš vrlo otmjeno. Hvala ti, Stella. Dame, ima li koga? Grizelda, ne smije saznati za moj butik. Ah! Što vi ovdje radite? Samo čistimo za novu školsku godinu. Izvrsno, Stella. Napokon. Ha? Mislim da ovo pripada tebi, Bloom. Kiko! Čekaju vas u učionici povijesti magije. Ravnateljica Faragonda drži govor. Dragi učenici i profesori, sretna sam što mogu označiti početak nove školske godine ovdje u Alfeji. Ove nam se godine pridružuje posebna profesorica povijesti magije, princeza Domina Dafne. Ravnateljica Faragonda. Loket! Bif! Kara! Amore. Cherry! Čota. Pixie! Morale smo doći proslaviti. Tako je. 100. godišnjica što je gospođica Faragonda ravnateljica škole. Uopće nisam znala. To je trebala biti tajna. Osjećam se staro zbog godišnjica. Jedan veliki pljesak za ravnateljicu Faragondu! A to nije sve. Imamo posebno iznenađenje za vas. Vani je, na igralištu. Ko zna što je iznenađenje? Prvo, savršeno vrijeme za proslavu. A drugo, Pixidar. Neka zabava počne! Zabava, uskoro počinje, osjeti dobre vibracije i sad. Zabavi se ko nikada. Zabava, muzika svira, i ludo se zaljuje. Pjevaj zabava. Djevojke, gospođica Stella, opuštajte se. Smo tada ko nikada. Trebala bi se opustiti, Grizelda. Ovo je zabava. Jeste li za ples? Naravno, ravnateljice. Dobrodošli natrag. Svake godine dolazi nam skupina mladih učenica koje teže usavršiti svoja umjeća i izoštriti umove. Očekujemo od svih da podržite ove mlade umove koji danas kreću na svoje putovanje. Ovdje u oblaku kuli postaćete moderne vještice. Ali prvo se morate dokazati. A sad, tko bi htio prvi? Ti, kako se zoveš? Ime mi je Selina i dolazim sa zemlje. U redu, Selina. Pokaži nam što možeš. Sa zadovoljstvom.
Ovo je legendarij. Nastavi. U njemu su svi mitovi i legende svjetova, a ja imam moć da ih oživim time što ću ih pročitati naglas. Zanimljivo. Pokaži mi kako to radiš. Ovo je legenda o trolovima iz turobne šume. Živjeli su u šumi Magic, šireći teror i uništenje. Dok ih Pixi nisu porazile. Znam tu priču. Pixi su trolove okovali ispod njihova sela. Tako je. Legendarij! Trolovi iz turobne šume, oslobađam vas kako biste se osvetili Pixi selu! Što se događa? Ninfea! Trolovi iz turobne šume! Vratili su se! To je nemoguće! Kako su se oslobodili? A, da. Zaustavite zabavu! U pomoć! Svi odmah prestanite raditi što god već radite! Pixi, skupite se! Odmah se vratite u selo! Trolovi iz turobne šume napadaju! Mislila sam da su ta stvorenja već stoljećima okovana. Pixi, ujedinite se! Moramo otići! Pixi su u opasnosti! A Winx vas slijede! Čarolija Winxa! Sirenix! Osjećam moć! Bila Smajeva plamena! Negdje duboko Mjusa! Bila gospe! pod morem se kreće Tehna! Bila tehnologije! Jedno smo pod Flora! morem Bila prirode! Aisha! Bila valova! Stella, vila sjajnog sunca! Ne, dok sam ja glavna! Evo ti na, ti grozna zvijeri! Hajde, Winx! Napad! Prekinuli ste zabavu, a to vam je bio pogrešan potez. Također uništavaju Pixi selo! O, tako je! Sredit ćemo vas i zbog toga! Svjetlosni dijamant! Zaglušujući akord! Neptunov žalac! Pa nije bilo tako loše! Nadam se da su trolovi naučili lekciju. Još trolova? Koliko ih je? Definitivno previše! Hajde, Winx! Pošaljimo ih onamo odakle su došli! Ove zvijeri samo dolaze. Možda bismo trebali zatvoriti onu rupu. Ovo izmiče kontroli! Odvedimo Pixija odavde! Posjeduješ rijetku moć, Selina. Ako je ono što kažeš istina, sada vjerojatno vlada pravi kaos u Pixi selu. Tako je. Moram se sama uvjeriti. Čarobno oko! Dosta je. Ovaj je legendarij vrlo moćan. Dokazala si svoju vještinu, Selina, ali sada moraš zaustaviti to uništenje. Neka priči s trolovima dođe kraj.
Što se dogodilo? Gledaj ovo. Trolovi nestali su. Kao i Pixie, Nimfea? Kamo su svi nestali? Možda su se negdje teleportirali. Čekajte, možda osjetim nešto. O ne! Ovo je ludo! Nemam dobre vijesti. Izgleda da Pixie više ne postoje u čarobnoj dimenziji. Kako se to moglo dogoditi? Legendari. Ovo je uistinu izvanredno. Bez sumnje, ovo je jedan od najmoćnijih predmeta koje sam vidjela u posljednja 2 stoljeća. Da. U pravu si, Griffin. Trix! Vidi ti to! I koga to imamo ovdje? Vidi nju, puca od talenta. Hvala. Niste li vajda očekivali da ćemo ovo propustiti? Jeste li, ravnateljice Griffin? Jako nam je nedostajala oblak kula. Kako se usuđujete vratiti nakon svega što ste učinile? O, molim vas, niste još ništa vidjeli. Van! Van iz moje škole! Griffin, razočarao si nas! Vrijeme je da Trix zavladaju školom. Nikada! Prvo me morate poraziti! Kako želiš, ali nemoj reći da nisi bila upozorena. Stormy, strpaj tu tužnu ptičicu u kavez. Gdje joj je i mjesto? Nemate se čega bojati, mlade vještice. Sad sam ja glavna i ovo je tek početak. Pred svakom od vas je slavna budućnost, prepuna pustolovina. Jer uskoro će vještice zavladati cijelom čarobnom dimenzijom i nitko nas neće moći zaustaviti. Trix! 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 Sad budite tiho i pričekajte. Spremne, sestre? Putovanje počinje! Prvi korak, osvajanje svih škola magije! Nastava je gotova. Vratite se u svoje sobe i čekajte. Moramo se pobrinuti za neke vile. Ne tako brzo. Ti, čekaj malo. Vidjeli smo što si napravila s knjigom. Da, s tom knjigom.
S legendarijem? Legendari, naravno. Jako si talentirana vještica. Mogli bismo ponešto naučiti od tebe. Vi to ozbiljno? O, da, vrlo smo ozbiljne i imamo ponudu za tebe. Naučit ćemo te sve što znamo o mračnoj umjetnosti. U zamjenu, samo bismo htjele da nam pročitaš neke priče iz knjige. Meni odgovara. Dogovoreno? O, ovo će biti zabavno. Bez brige, Pixi! Faragonda će nam pomoći shvatiti što se dogodilo. Pazite! Što je to bilo? Gubi kontrolu. Morfix jastuk! Jelni? Živa je, srećom, ali ozlijeđena je i iscrpljena, jadna mala. U redu je, pobrinut ćemo se za tebe. Čekajte, Wings. Čini se da nam pokušava nešto reći. Ne govorim jezik vrana. Pa niti ja, Stella. Ali znam tko nam može pomoći. Specijalisti će pozvati Wings u školu Limfea na poseban trening u areni. Za to vrijeme, Selina čita priču iz legendarija o drveću Treanta. To drveće uzrokuje kaos u školi. Wings se bore protiv najsnažnije čarolije do sada i trude se zaštititi školu.